Ministre, imate podatak vezano za povećanje cijena, naravno da je to uvjetovano i da vam je vjerojatno veći PDV prihode u prvom kvartalu. Koliko je to iznos je za prvi kvartal? Znači do sada, sa današnjim danom... Iako su danas uplate, pa... Tako je, danas je zadnji dan, pa ćemo zapravo najrelevantniji podatak imati u ponedjeljak, kad obračunamo sve ove uplate. Međutim, sa današnjim danom možemo reći, dakle, porezni prihod, što sam rekao prije nekog vremena, dakle, na razini između 10 do 12% poreza dodanu vrijednost, doprinosi za mirovinsko osiguranje, dio trošarina, jedini dio koji je nešto ispod ostvarenja lanjskoga je porez na dobit. Ali znate sami da su to akontacije, pa onda kada bude obračun, naravno ćemo vidjeti ukupni obračun. Ali evo, ako dozvolite, u ponedjeljak ćemo imati podatak, baš onako jedan objedinjeni, mogu se usuditi reći čak u potpunosti usporediv sa istim tromjesečjem prošle godine, jer nema ono vikend, isti ja mislim će biti broj radnih dana, tako da će to podatak biti sigurno najpouzdaniji, najrelevantniji, koji će nešto i reći za prvo tromjesečje. Imamo i ove podatke koje na dnevnoj bazi i pratimo oko fiskalizacije, tu vi i vaše kolege svakodnevno i šaljete upite i ja mislim da Porezna uprava na vrijeme to sve odgovara. Dakle, nema nikakvih, ja bih rekao, poremećaja ili nekakvih značajnijih odstupanja. Jučer sam i sinoć nešto odgovarao na tu temu, pa čak i ovih zadnjih proteklih nekoliko dana da se tu nešto vidi značajnija odstupanja u ponašanjima potrošača, investicijama, dakle one osnovne stvari koje pratimo poput trgovine na malo, ugostiteljstva i sl. Dakle, prihodna strana i kako ste vi dobro rekli u samom pitanju, ima i efekte gospodarske aktivnosti, ima i naravno efekte i same inflacije, međutim to je naravno kad gledamo samo izdvojeni dio prihodne strane, vi znate da ja nikad neću komentirati proračun bez da spomenem da nam je uvijek glavni i ključni izazov rashodna strana državnog proračuna.